suradnju s njima, jesu li se oni dobro snašli, dakle kakav razvoj očekuje? A ko to kaže da ćemo razmatrati poziciju partnera? Ja to recimo nisam čuo. A ovo, sa strane. Ali sa svih spektara, dakle kolumnisti, dakle to je neko prevladavajuća misla. Može. To su neki od ovih od kojih jedan od 20 glasa za HDZ. Šalim se malo. Ali dobro, ima puno više ljudi koji glasaju za HDZ, pogotovo za ovako kvalitetnu listu. Što se toga tiče, nema nikog posebnog razmatranja što ćemo raditi nakon izbora. Mi smo imali parlamentarne izbore i kampanju u kojoj ste vidjeli grubo kršenje ustava od strane Milanovića, praktički izbore na rubu regularnosti, lobiranje svi samo ne HDZ, stvaranje barijera, vrijeđanje, osobne uvrede, izdajice, lopovi, šta je ono bilo, korumpirani, uglavnom ništa ne vrijedi. A gle čuda, ta ista vlada HDZ-a Hrvatskoj ostavlja Pelješki most, ostavlja koridor 5C, ostavlja drugu cijev tunela Učka, ostavlja LNG terminal, ostavlja 25 milijardi eura za ulaganja, ostavlja 7,7 milijardi eura paketa pomoći našim umirovljenicima kojim nije dala oporba, niti im je dao Milanović, nego je dala vlada HDZ-a, potpore poljoprivrednicima, ribarima, nezaposlenima, braniteljima, obiteljima s dječjim doplatkom, inkluzivni dodatak, dodatnih 250 milijuna eura odnosu na prošli proračun sada za osobe s invaliditetom, 90 milijuna eura više naša vlada za dječji doplatak nego prošle godine, povećane plaće, povećane mirovine, 1,6 milijarda eura vrijedan paket povećanja plaća za 245 tisuća ljudi u državnom i javnom sektoru. Dakle, to je realnost, to je istina. Ovo što neko sa strane gleda i misli da se zbiva, u najvećem broju slučajeva se, to je važno za građane, uopće ne događa. Dakle, ljudi izmišljaju stvari, govore o nekim svojim tezama, svojim vizijama, potpuno izvitoperenim, bez da recimo nazovu mene i pitaju, vi zbilja to razmatrate? Mene još niko nije nazvao. Dakle, zašto ovo govorim? Govorim da ogolim te teze, nekako babla, u kojem svako priča što god hoće, a najčešće pojma nema što se stvarno događa. Dakle, suradnja je sasvim normalna, nismo imali već 5 sjednica vlade, ministri su potpuno integrirani, rade na svojim zadaćama, odlaze u Brisel na vijeća, jedan za gospodarstvo, drugi za poljoprivredu, sve normalno funkcionira. To što bi neko htio da se njemu dogodi ono što bi htio sniti, to je nešto drugo. Realnost je da funkcioniramo skroz normalno i da smo svi sada koncentrirani na ove izbore. U konačnici, pa nije pauza u radu Hrvatskog sabora slučajno napravljena za 2 tjedna da bi se svi mogli posvetiti kampanji. To je to.